Dobar večer vam, poštovani gledatelji. Evo, nalazimo se ponovno u studiju Libertas televizije. Došlo je, rekli bih, 5 do podne. Nije baš tako, ali evo, sutra nam je predizborna šutnja. Izbori koji nekima, a bome, skoro svima život znače, su nam jako brzo. U nedjelju, točnije, dakle, 4. lipnja. A onu posljednju riječ prije predizborne šutnje večeras ćemo čuti od glavnih aktera ove cijele izborne kampanje, barem što se drugog kruga tiče. S nama su Valentin Dujmović i Mato Franković, stranke HNS, HDZ. Dobar večer vam i dobro nam došli. Dobar večer. Kako ste? Izvrsno, hvala na pitanju. Jako dobro. Kampanja je došla do kraja, evo. 8:30, na početku smo, pa možemo pretpostaviti vašeg posljednjeg izlaganja prije sutrašnje šutnje. Jeste li umorni? Evo, da čujemo Valentina. Pa, mogu reći, malo prije sam razgovarao s vašim ljudima vani prije emisije, da sam se uhodao, sad bi mogao još jedno... još treći krug, jel? Još jedno dva mjeseca ovako, treba malo da se čovjek, uđe u cijelu priču. Ja sam u ovaj aktivniji dio politike ušao zapravo iznenada i nije to meni bilo lako, ali evo već sad je to dobro. Evo, vrlo jednostavno. Dakle, kampanja je duga bila, za mene čak i više mjesečna. Aktivno smo radili na programu, na planovima, u komunikaciji s ljudima i tako dalje. Međutim, uvijek je prisutan adrenalin, uvijek je prisutna jedna pozitivna vibra, tako da te to i nosi cijelo vrijeme. Iako radiš, ne znam, 14-15 sati dnevno, par sati sna i to je to, idemo dalje. Treba se naviknuti. Treba se naviknuti, tako je. Pošto su naši gledatelji, a vjerujem i čitatelji, evo i našeg Glasa grada i slušatelji bilo kojeg radija već čuli vas, vaše izlaganje tijekom ovih mjesec dana, mi ćemo pokušati večeras ovo sažet vrlo koncizno, bez ikakve štoperice, replika na način da ćete naravno kao evo, sjeli smo popit kavu, ajmo popričati da vidimo što svak misli o određenoj temi po još ko zna koji put, ali vrlo kratko, koncizno, ali da bude konstruktivno. Idem odmah dole u Luku Gruž, lučki terminal. Što će se dogoditi s njim, Valentine? Dakle, kad govorimo o lučkom terminalu, on je svakako projekt koji će doprinijeti razvoju našeg turizma. Na njemu treba raditi. Moj stav, bez da ulazim u povijest i sve ono što se događalo, nego idemo govoriti o tome kako riješiti problem, kako napraviti tu priču onakvom kakvu grad Dubrovnik zaslužuje. Luku Dubrovnik treba dokapitalizirati da može sama sudjelovati na natječaju. Treba raspisati novi natječaj. Lučka uprava treba riješiti imovinsko-pravne odnose. Sanitas se po meni treba javiti za koncesiju na garažu. Libertas za koncesiju na kolodvor. Treba raspisati natječaj za arhitektonsko rješenje samog terminala i idemo u cijelu priču kroz našu Luku Dubrovnik. Dakle, ono što je prioritetno potrebno napraviti je da Upravno vijeće Lučke uprave Dubrovnik pokrene urbanističko-arhitektonski natječaj kako bi predstavilo jasno i konačno rješenje budućeg kruz terminala u Gružu. To je nulta točka. Sljedeće je Luka Dubrovnik. Dakle, kroz pitanje prioritetne koncesije u ovom trenutku Luka Dubrovnik ima mogućnost nastavka gradnje kruz terminala. Mi smo u ovim trenucima u razgovoru sa odvjetničkim društvima koji će nam jasno reći je li uopće potreban natječaj ili kroz pitanje prioritetne koncesije Luka Dubrovnik može krenuti sama u tu priču. Ako to bude tako, a veliki izgledi su da će to upravo tako biti, onda Luka Dubrovnik sa svojim resursima, sa lokalnim partnerima, kreću izgradnju kruz terminala. On je jako, jako važan za grad Dubrovnik. Slažem se da djelatnosti koje nisu prioritetne djelatnosti Luke Dubrovnik, poput kolodvora i parkinga, bi trebale i moraju ići tvrtkama u vlasništvu grada Dubrovnika, to su Sanitat i Libertas, ali sve ostalo je jasno, Luka Dubrovnik. Složili se s uglavnom oko Sanitat. Pa mislim da je to važno za grad. Dakle, pitanja koja su važna za grad nemaju politike i nemaju ideologije. I to je ono ključno. Dakle, tvrtke u vlasništvu grada Dubrovnika, poštujući nekakvi francusko-turski konzorcij, ali smatramo da je Dubrovnik na prvom mjestu.
Apsolutno, to valjda nove mlade generacije bi trebali shvatiti da je to najbitnije za grad i građane. Pa bez obzira na godine, ja bih rekao. Sasvim je normalno da svi mi, kad razgovaramo o projektima, na njima se možemo raspravljati, pa možemo reći i sukobljavati. Međutim, poslije, a to ja i Mato često ovoga komentiramo, moramo sjesti popi kavu. Moramo sjesti i razgovarati. Jel pijete ikad kavu? Dogodi se. Dogodi se. Čujte, ono što mislim je normalno u političkom pripetavanju, prepucavanju, ne moramo nužno se slagati u svemu, ali moj osnovni stav je, dakle, grad Dubrovnik na prvom mjestu i tu mi se moramo znati složiti u svemu. Nove generacije iz HNS-a očito su promijenile razmišljanje, jer bivši gradonačelnik se nije slagao sa ovim modelom priče u Luci Dubrovnik. Ali to su neka prošla vremena, idemo mi naprijed i grad treba jednu stabilnost i čvrstinu. Ako mogu, obzirom da se ovoga dotičemo bivših gradonačelnika, ja sam Valentin Dujmović, vi ste Mato Franković, vi niste Dubravka Šuica. Vjerujem da se ne slažete s Dubravkom Šuicom oko garaže i načina na koji je to riješeno. Pa činjenica da se ja ne slažem oko nekih stvari s Androm Vlahušićem je sasvim logična. Dobro, znači gospodin Dujmović se odrekao gospodina Vlahušića. Ako se ne slažem u nekim stvarima, ovoga ne znači da sam ga se odrekao. Bilo bi lijepo od vas začuti jeste li se vi, obzirom da ste bili potpredsjednik mladeži HDZ-a za vrijeme Ive Sanadera, odrekli Iva Sanadera. Čujte, ja poštujem svaki životni put bilo kojeg političara koji je djelovao u dijelu segmenta pozitivno i nešto dobro napravio za Republiku Hrvatsku. Sve ono loše osuđujem u svakom političaru, bez obzira iz koje političke stranke dolazi. Bilo to iz HDZ-a, bilo to iz SDP-a. Ali dio tih životnih putova pojedinih političara su možda bili pozitivni i bilo je tu i pozitivnih stvari i kod gospodina Vlahušića, i kod gospođe Šuice, pa i kod gospodina Sanadera i ostalih političara. A sve ono loše što su napravili, zato se zna gdje će, kako i na koji način tko odgovarati. To treba biti jasno. Spominjemo Luku Gruž, pa vamo nekako povezati, dakle, od kruzing turizma, od toga što nas sutra čeka u Luci Gruž, velikog projekta, do prometne povezanosti ne samo naše južne županije, nego našeg grada Dubrovnika. Ljeti je, evo, dolazili ste jako dugo do nas, gužve su, kako planirate riješiti cestovni problem u gradu Dubrovniku? Ja bih rekao da je tu prije svega najvažnija stvar kruz terminal. Zašto su danas gužve u gradu? Zbog velikog broja kruzera. I to je jasno ko dan. Dakle, što će nama kruz terminal u budućnosti donijeti? Hoće nam on donijeti veći broj kruz gostiju? Ne. On će nam donijeti bolju kontrolu upravljanja turizmom u gradu. Dakle, ono što mi moramo kao grad, i zato grad mora biti nosioc izgradnje kruz terminala, kontrolu broja kruzera u jednom danu. Dakle, mi moramo imati jasnu politiku. Ne može više biti 6 kruzera u gradu u jednom danu. To je nemoguće, to je neodrživo, to je neodrživi turizam. Mi ih moramo disperzirati kroz tjedan. Mi možemo u startu u narednih par godina izgubiti određeni broj kruzera i toga moramo biti svjesni i spremni na to, ali dugoročno ćemo postići održivost i oni će jasno znati. Neko će doći ponedjeljak, utorak, srijedu, četvrtak, petak, subotu, nedjelju, kroz tjedan, toliko i toliko ih može biti na dnevnoj razini, kraj priče. Ujutro 1 do 2, popodne 1 do 2, sve u redu. Ali istovremeno, 6 kruzera, to je nedopustivo. I još jednu stvar za koju ću sad zalagati je zabrana sidrenja ispred lokruma. Ja smatram da to nije ni dobro, ni pozitivno. Kruzerima ili općenito? Kruzerima. Zabrana sidrenja kruzerima ispred lokruma. Mi imamo Luku Dubrovnik, imamo lučku infrastrukturu i što mi glumimo i na koji način poštujemo naše sugrađane. Ispred lokruma se sidre kruzeri. Ljudi ujutro prvo što čuju je kad lupa sidro, kad se spušta umore lanac. Tamo su nam hoteli 5 zvjezdica. Mislim, mi moramo znati što želimo. A želimo i trebamo održivi turizam. Turizam po mjeri grada i građana. Kad to postignemo, da je turizam po mjeri građana, onda smo sve riješili. Ne slažem se svakako ovoga u svemu. Osim u ovome da treba uvesti reda.
Dakle, red treba uvesti i on se može vrlo jednostavno uvesti. Svakako broj kruzera koliko ih dolazi u jednom danu treba voditi računa da ih nema 10, ako ih 10 ne možemo primiti. Međutim, nisu kruzeri ti koji direktno rade gužvu na našim prometnicama, nego turističke agencije koje iz terminala preko Iline Glavice oko grada voze goste na Pile. Ja nisam ušao u politiku, niti u ovu kampanju, niti u ovu bitku za gradonačelnika grada Dubrovnika tako da bi se ulizivao svima. Upravljanje podrazumijeva i zamjeranje. Ja mislim da vlasnici agencija koji u ovome gradu plaćaju jako malo i pokušavaju izbjeći plaćanje ovog zaustavljanja na Pilama, ne trebaju voziti goste s kruzera. To treba raditi Libertas. Tu treba staviti točku na i. Riješiti problem našim sugrađanima. Ne pametovati i šurovati s agencijama. O tome nema govora. Dakle, gospodo moja, vi to više nećete raditi jer ne poštujete ovaj grad, ne poštujete građane ovoga grada. To će raditi Libertas preko Boninova i riješit ćemo problem gužvi. Bar jednog velikog dijela gužvi. Druga stvar je izgradnja turističkog terminala u Komolcu odmah do Libertasa, gdje bi turističke agencije koje nisu kupile izlete ili nešto slično, vidjet ćemo kako tu priču riješiti, mogle odvesti svoje goste, preuzima ih Libertas i vozi preko Poninova u staru gradsku jezgru, odnosno do stare gradske jezgre. To je jedan od logičnih, jednostavnih i brzih načina kako riješiti problem, bez puno politiziranja i pametovanja. Želi ste nešto reći? Pa evo, ja bih želio reći, vidite ovu čašu. Kad se ona napuni puna, onda u nju više ne može stati vode. Jer je jasno da će voda ići preko nje. To je sasvim jasno. Dakle, bez obzira vozili autobusi Libertasa goste ili vozili autobusi neke druge turističke agencije, isto će ih voziti autobusi. Gužva će i dalje biti na cesti. Dakle, mi moramo promišljati turizam na drugčiji način. Slažem se da Libertas bi trebao biti taj koji bi u budućnosti mogao i morao sudjelovati kao iznimno važan turistički faktor i kontrola. Međutim, u ovom trenutku je potrebno disperzirati broj gostiju jer mi imamo 6 kruzera istovremeno. Vozio ih Libertas ili vozila ih neka druga turistička agencija, ista stvar. To je jedno. Drugo, mi u našem programu jasno nudimo 2 rješenja po pitanju dnevnih izleta i autogostiju jer i njih imamo puno. Dakle, onih koji dolaze s područja Pelješca, Primorja, Konavala, Župe, Makarske, Splita, Crne Gore, Bosne i Hercegovine. Mi nudimo rješenje pitanje parkinga na Dubcu i parkinga budućeg na Pobrežju. Na ta 2 velika platoa možemo napraviti takozvani park and ride sustav. Dakle, tamo naši gosti, dnevni posjetitelji, parkiraju svoje automobile, a autobus Libertasa ih onda vodi u centar grada. I na taj način smo riješili one goste koji dolaze i naravno želi da dođu što bliže povijesnoj jezgreni, traže, kruže, pa takvih kad imate 200 u jednom danu, onda se dogodi krkljanac kao što nam se dogodio danas. I svaki dan. Dobro, to je ovo što smo rekli. Znači, terminal, turistički terminal u Komolcu. Međutim, ne slažem se da bi bila ista stvar da Libertas vozi goste preko Boninova, a agencije oko grada preko Iline Glavice kroz Zagrebačku ulicu, to su zapravo 2 različite stvari. Nema govora o tome da bi gužva bila ista. Ali nije pitanje, dakle, segment turizma je, ja bih rekao, iznimno kompliciran, iznimno važan, iznimno osjetljiv. Turizam je jako osjetljiva gospodarska grana. Dakle, kuda ćemo mi voziti goste? Hoćemo ih voziti okolo, ćemo ih voziti preko Bonina, ja mislim da je to najmanje važno. Ali najvažnije je kad ih mi dovedemo na lokaciju povijesne jezgre i kad u tom trenutku dovedemo par tisuća ljudi, što onda? Kakvo je iskustvo tih ljudi u gledanju muzeja, crkava, šetanju Stradunom, kad se tiskaš jedan od drugoga, kad stojiš po 20 minuta na vratima od Pila. Što te brige, jel te doveo Libertas ili neka druga agencija kad ti tamo ne možeš uopće proći. Dakle, mi moramo prestati mjeriti uspješnost u turizmu broja glava. Brojenje glava, znate, ostvarili smo silne brojke. Naša uspješnost je u kvaliteti usluge koju mi pružamo. Dakle, kakvo iskustvo jednog gosta koji dođe u naš grad,
uđe u jedan muzej, istovremeno je tamo 50 grupa s 50 turističkih vodiča, svi s onim slušalicama u ušima, svi okolo pričaju što je vidio, što je čuo, gdje je bio. Je li njegovo iskustvo kad otiđe iz našega grada, pa čujte onaj Dubrovnik, pa stvarno, pa tamo to vrvi od gostiju, ono, pa koji je najbolji termin za doći u naš grad? To je pravo pitanje. Zato mi kao grad moramo dati adekvatan odgovor na to. Da je pravi termin uvijek. I zato moramo mi početi kontrolirati i upravljati turizmom, jer nama se turizam događa. Mi sad pričamo od kruz gostima. Ali što je s gostima u hotelima 5 zvjezdica, 4 zvjezdice, 3 zvjezdice, 2 zvjezdice, hostelima, gostima u privatnom smještaju. Svi ti gosti žele i moraju osjetiti ovaj grad. Ali ne smiju ga osjetiti po gužvi i krkljancu. Ama ne pričamo mi o kruz gostima, pričamo o gužvama i prometu, to je tema. Pa svi ali su dobro. Oni subjekti. Svi su oni subjekti i u gužvi sad, i u svemu. Amo sad malo proširiti tu temu, ali opet u kratkim nekakvim rečenicama. Evo, dolazak do Dubrovnika, upravo ovima autobusima, dakle ne govorimo o kruzerima, ljudima koji dolaze sa svojim automobilima, idu preko Neuma. Evo. Jučer izašla informacija, počinje se raditi Pelješki most. Hoće li to opet biti još jedan pokušaj da se to pred određene izbore, bili to lokalni, nacionalni, dovede kao jedna teza koja će se dogoditi sutra, ili će to biti opet nešto na što ćemo dugo morati čekati? Koje je vaše mišljenje? Dakle, ja se nadam da nije. To je još jedna floskula pred izbore Nikole Dobroslavića u ovom slučaju, jer je ovoga HDZ-ov kandidat. HDZ ovoga u ovome momentu ima vladu na nacionalnoj razini. Nego se nadam da se uistinu nešto događa. Pokrenulo se to, ima nekoliko godina i evo sad je to u nekoj fazi. I nije bitno koja vlada, nije bitno tko, kad se radi o dobrim, kvalitetnim projektima, ali bitno je da se naprave. Ja se sjećam i evo spomenuli smo ovoga Ivu Sanadera, čiji je gospodin Mato Franković bio potpredsjednik mladeži, on je najavljivao izgradnju Pelješkog mosta, pa imamo snimke koje smo gledali na portalima i slušali zapravo, ali govori kad završimo Pelješki most, onda nećemo bagere vratiti u Zagreb, nego prelazimo na drugu stranu Pelješca i gradimo most Pelješac-Korčula. Postoje snimke, viđali smo ih na portalima. Dakle, to je politiziranje, to je demagogija, to je meni nevjerojatno. Radovi na Pelješkom mostu su se otvarali, pa sam Bog zna koliko puta, koliko se janjaca tamo okrenilo, to samo Nikola Dobroslavić ovoga zna, možda gospar Mato Franković išao je sigurno s njima. Ali kogod tu priču završi, ona je dobra. Međutim, ono što je sad bitno i što se kratkoročno može napraviti, što smo mi predlagali kao rješenja u kojima nema puno priče, priče od 5 minuta, pa znate, pa mi ćemo, pa ima ovo, pa ima ovako i onako. Traka treća ili četvrta samo za dubrovačke registarske oznake. Što bi jako, jako ubrzalo prolazak naših ljudi. Turisti kao turisti, obzirom da prelazimo granicu, naravno da je problem. Ali bismo bar riješili dio problema za naše ljude. Za naše ljude. Treba misliti o njima. A granica je tu kao granica, kao svugdje u svijetu. Ona se mora kontrolirati. Ona se mora kontrolirati. Pelješki most, nakon izgradnje, doprinijet će značajno. I to je dobra, kvalitetna stvar. Ali u ovom momentu možemo to napraviti na ovaj način. Trećom trakom za naše registarske oznake. Gospodin Franković. Pa evo, otkud proći? Sjeća se, očito, gospodin Dujmović nekih prošlih vremena. Istina, nisam nikad bio na otvaranju gradilišta, ni s jedne, ni s druge strane, ali ipak je netko otvorio gradilište, tamo su nekakvi stupovi stavljeni i zatrta je jedna priča koja je bila važna za jug Hrvatske. Sjećate se vi, gospodine Dujmoviću, kad je gospodin Vlahušić vikao Pelješki most je iluzija za budale? To je vikao iz Ploča. Vrlo teško je tada bilo stanovnicima juga vjerovati u riječi dubrovačkog gradonačelnika. Čovjeka koji se trebao i morao zalagati za svoj grad i za stanovnike cijele ove županije, jer grad Dubrovnik je nositelj razvoja cijele Dubrovačko-neretvanske županije. Vjerujem da ćemo se tu složiti. Što se tiče treće trake,
sigurno podržavam priču o trećem traci, o njoj sam pričao već sa ministrom Zdravkom Marićem koji je rekao da će iznaći načina. Međutim, ta treća traka je duga nekih 100 metara. A što do nje? Dakle, treba doći do treće trake. Problem je što na Bistrini stojite u koloni po 2 km. Dok vi dođete do treće trake, vama je sasvim sve jedno, ili onda više čekate 15 minuta ili duže ili kraće. Ali što je s ona 2 km? Zato je Pelješki most nasušna potreba stanovnika Dubrovačko-neretvanske županije. I ovo nije floskula pred izbore, jer ne može niti vlada Republike Hrvatske upravljati procesima u Briselu. To je jasno. Dakle, ovo je odluka iz Brisela. Pelješki most je dobio zeleno svjetlo. Premijer Plenković odlazi idući tjedan, ja mislim da je rekao u srijedu ili četvrtak, potpisati taj iznimno važan dokument ne samo za stanovnike Dubrovačko-neretvanske županije, nego za Hrvatsku. Naime, radi se o projektu koji će spojiti Hrvatsku, jer ona sada nije cestovno spojena. Mi smo razdvojeni, a da ne govorim koliko i što će to značiti za Pelješac, za Pelješki kraj, za razvoj, za svih. To je nevjerojatno. Svakako. Dobro, ako mogu samo replicirati na ovo. Dakle, jasno je da ne možete napraviti treću traku skroz kroz Neum ili ovamo, ali riješit ćete dio problema. Jasno je, i rekli smo malo prije, da je konačno rješenje Pelješki most. Ja se svojim srcem nadam da ovaj put HDZ stvarno misli napraviti taj most. Ali poučen dosadašnjim iskustvom, teško mi je to zapovjerovati, ali volio bi da sam u krivu. Volio bi da sam u krivu. Vidit ćemo uskoro. Kad govorimo, naravno, kad govorimo o gospodinu Vlahušiću i njegovoj izjavi da je Pelješki most iluzija za budale, onda sam ja uvjeren da je on mislio upravo na ovo što ja sad govorim. Da HDZ obećava i obećava, i kad vi vjerujete tome, onda uistinu vjerovati 10 puta u jedno te isto obećanje, u 10 puta otvaranje mosta, a onda morate biti budale. U tom kontekstu je zasigurno gospodin Vlahušić, gospodin Franković mislio na ovo. Mislim da ste pogriješili. Gospodin Vlahušić je to rekao u prisustvu ministra Siniše Hajdaša Dončića, dakle ministra SDP-ove vlade, prilikom njegovog prvog posjeta jugu Hrvatske u Pločama. Zajedno su dali izjavu i tada je ministar Siniša Hajdaš Dončić predlagao takozvani trajektni promet. Dakle, ako se sjećate, župan Nikola Dobroslavić je bio snažno protiv toga, je rekao je dopustimo li trajekte da vozu naše stanovnike, da spajaju Hrvatske, Pelješki most se nikad neće dogoditi. Na to je reagirao gospodin Vlahušić, jasno rekavši Pelješki most je iluzija za budale, i stao je uz Sinišu Hajdaša Dončića i uz priču o trajektnom promenu. Meni je drago da je HDZ prihvatio SDP-ovu ideju, odnosno pokojnog ministra Šprlje, oko ovoga izgradnje Pelješkog mosta. Dobro je to da se u nekim stvarima ovoga HDZ i SDP slažu. Mnogo kvalitetnih, bitnih projekata, svakako treba surađivati. Ali evo, amo da, idemo dalje, svakako. Evo, kad se jednog dana budemo, ako Bog da, vozili preko Pelješkog mosta i od velikih gužvi ljetnih, ožednit ćemo u svakom slučaju, pa bi trebalo nešto i popiti. Pa, može jedna anegdota na blizinu. Moram vam to reći, mi imamo najstariju članicu Hrvatske demokratske zajednice, ona je sada u Domusu Kristiju, i sad kad smo slavili nedavno njen 97. rođendan, onda smo im pitali, pa dajte nam recite koja je vaša želja. A ona je ovako digla ruke u zrak i rekla Pelješki most. Eto, nadamo se da će, koliko, 97 godina? Tako je. Eto, možda i doživi. U svakom slučaju, što će i kad će biti pročistač za vodu, da napokon ne moramo kupovati vodu kad nam padne kiša. Pa čak i ovo već upitne kvalitete. Pa ne znam gdje ste onam... Sa Špine, što bi mi po Dubrovački rekli, Špinu smo otvorili i pustili. Ako je sa Špine, onda kvaliteta sigurno nije upitna. Tu su stručnjaci Zavoda za javno zdravstvo koji kontinuirano kontroliraju ovoga kvalitetu naše vode. Ja ne želim strašiti naše sugrađane, niti mi je drago kad netko na tome pokušava dobiti koji politički bod i tjera ljude da kupuju vodu, jer uistinu nema apsolutno nikakve... Nije to do političkih bodova, bitno je da kad padne kiša da mi imamo, bez galona doma. Ne, rekli ste o upitnoj kvaliteti danas. Da. Dakle, kad imamo zamućenja, ona su u prosjeku 18
dana u godini kad smo imali zamućenja. Bogu hvala, imali smo zadnje prije nekoliko mjeseci, zadnje općenito zadnje, dakle više ih neće biti jer je pročistač tu negdje u nekoj završnoj fazi izgradnje i zasigurno do sljedećih kiša i sljedećih zamućenja tu priču ćemo imati iza sebe. Ja sam 2 godine na poziciji predsjednika uprave vodovoda, dočekao me taj problem. Žao mi je da to netko nije ranije riješio, da netko ranije nije izgradio pročistač pitke vode. Uhvatio sam se u koštac s tim problemom, nije bilo jednostavno. Od natječaja, pogrešaka i s jedne i s druge i treće i pete strane sve se obrušilo na nas, ali smo uspjeli doći do rješenja, uspjeli smo doći do kvalitetnog izvođača, tvrtke Suez iz Francuske, uspjeli smo potpisati ugovor, uspjeli smo osigurati novac za izgradnju pročistača i tu smo negdje pred kraj da riješimo ovaj problem koji Dubrovčane muči desetljećima. Dakle, govorimo o činjenici i mom stavu od mog dolaska u vodovod, to je bio primarni prvi cilj, riješiti pročistač pitke vode, da svaka dubrovačka obitelj ima pitku, sanitarno ispravnu, čistu vodu. To je bio moj cilj, da kao predsjednik uprave vodovoda napravim nešto što će ostati za nekog tamo predsjednika uprave vodovoda. Dakle, da ne bude, evo, Dujmović je bio tamo i nije se s njime događalo ništa. Evo, gospar Franković se smije i klima glavom, ono, kao da, ali ne, jeli? Pa naravno da ne. Gospodin Dujmović, morate reći javnost istinu. Dakle, prvo... Da čujemo vašu istinu. Nema moje istine, ima samo jedna istina. Nema moje i vaše istine. Ono što je bitno reći, prvo, ja sam jako pogođen vašom izjavom da samo 18 dana bila zamućena voda. Ja imam malu curicu od 6 mjeseci i vjerujte mi, jako dobro moram paziti je li voda zamućena ili nije, obzirom da moram spraviti... Ja imam 2 mala sina, moram to što imate spraviti curicu, lijepo je to, ja vam čestitam, ali ne znam što govorite. Pa možda da me poslušate do kraja. Dakle, tu postoji jedna ljudska mana ili vrlina, odnosno vrlina je kad možete nekog saslušati do kraja, a mana je kad nekome upadate u riječ. Završite, ali nemate potrebu svoje dijete koristiti u predizborne svrhe, to je jako ružno. To je velika mana. Ja to ne radim. E, a vidite, dakle, ono što je meni važno kao građaninu grada Dubrovnika je čista, sanitarno ispravna voda, ali da nije zamućena. Vi kad kao odgovorna osoba uprave vodovoda rečete da je samo 18 dana bila zamućena voda, to je strahota. I ono što sam vam ja želio reći, dakle, meni je manje bitno ili ona mutna ili nije mutna, ali malo i djeci je to jako bitno, posebno ako spravljate mlijeko i ostalo, sve znate i vi sami kako taj proces ide. Onda morate jako paziti na web stranicama kakva je tog dana voda. Što se tiče samog pročistača, gospodine Dujmoviću, ja mislim da je danas vrijeme da vi kažete istinu građanima grada Dubrovnika. Da kažete istinu da pročistač neće biti gotov u srpnju, kako ste vi rekli. Da kažete istinu da je na posljednoj koordinaciji jasno rečeno da je optimistični rok studeni ove godine, a i to je došlo u pitanje. Ja mislim da je to jako važno, posebno zato što ste vi nakon posljednje koordinacije održali tiskovnu konferenciju ispred pročistača i građanima grada Dubrovnika rekli da će pročistač biti gotov u srpnju. To nije istina i vi i ja to znamo. I jasno postoje dokumenti koje vi imate, ja ih nemam jer ih ne mogu imati, ali mislim da je dubrovačkoj javnosti to važno jer ili na ovaj ili na onaj način će to doznati idući tjedan. Ali moramo samo govoriti istinu i ništa drugo. Dakle, najoptimističniji rok je studeni ove godine, a i on je ozbiljno ugrožen. A prve kiše mogu biti sutra. Dakle, nemojte govoriti bit će gotovo do prvih kiša. Jer nismo mi upravljači vremena i mi ne znamo, mi znamo li za ljetne kiše, valjda znate, kolika količina ljetnih kiša iznenadnih pljuskova može doći i zamutiti vodu. Onda nemojmo govoriti bit će sve u redu do prvih kiša. Neće biti sve u redu do prvih kiša, neće biti sve u redu do studenog. Možda, po mojim nekim procjenama, u siječnju mjesecu bi možda ili veljači čak
mogle sve biti gotovo, ali to je iduća godina. Ali samo istina, ali ne ni moja, ni vaša, nego stručnog nadzora, stručnih osoba, izvođača i ostale ekipe. Ja znam da vi imate značajnih problema na gradilištu, velikih, jako velikih problema, ali to nije dio politike, to je dio ovoga grada, zato vi, ne sad kao moj politički oponent, nego kao predsjednik uprave vodovoda, morate sugrađanima ovdje u kameru reći je li srpanj krajni rok ili je ipak studeni taj o kojem pričamo u ovom trenutku kao optimističnoj varijanti. A ja kao budući gradonačelnik, budite sigurni, gospodine Dujmoviću, kad se bude otvarao pročistač i vi ćete biti tamo, jer sigurno ste utkali jedan mali, mali dio svoje snage u realizaciju navedenog projekta. Monolog ostavi do kraja ili da, mislim, on može govoriti. Odgovori, moramo još dalje svakako. Dakle, gospodine Franković, ja sam nekoliko puta našim sugrađanima rekao, da sam, a i vama, da sam ponosan što je pročistač pitke vode pred kraj. Hoće li on biti gotov, i to sam govorio, 1.7., 15.7., 1.8. ili 1.9. Manje je bitno. Slažem se s vama da je sramota da ga nitko prije mene nije napravio. Imali ste svoju gradonačelnicu, bilo je uprava prije mene koji su to mogli odraditi. Ja sam se s time uhvatio u koštac i bavim se time 2 godine. Smatram nepristojnim od bilo koga tko čovjeka ko se uhvatio u koštac s najvećim problemom ovoga grada naziva neradnikom ovakvim ili onakvim. Zašto se gospodine Franković, malo prije ste mi držali lekciju oko padanja, pa mislim, trebali bi onda slušati sami sebe. Dakle, zašto se gospodine Franković, onda vi niste ili netko od vaših ranije uhvatili ovoga problema da ga riješite? Ja sam ponosan na tim u vodovodu koji je odradio fantastičan posao. Kažete, imate problema na gradilištu. Naravno da imamo problema, pa na kojemu gradilištu nema problema? Vaš je problem što nikad ništa niste izgradili. Pa zato nemate, niti možete imati problema na gradilištu. Nema gradilišta u vas, gospodine Franković. U Marini imate dokove koji rade bez dozvole. U zadnja 3 mjeseca zaposlili ste 7 ljudi bez da to bilo tko zna u ACI-u. Gospodine Franković, to su stvari koje se ne trebaju raditi. A da nešto gradite, da nešto radite, da se nečim bavite, onda biste znali da gradilišta imaju problema. Naravno da nadzor reagira kad izvođač ne radi kako treba. Pa to je u redu. Nadzor je angažiran od strane vodovoda da reagira kad se nešto ne radi onako kako bi trebalo. Da zaštiti interese vodovoda, grada Dubrovnika, gospodine Franković. Ali činjenica da mojim dolaskom u vodovod pročistač se krenuo raditi. Raspisan natječaj, dovršen natječaj, potpisan ugovor. I vi se sad, nakon što smo imali 100 godina zamučenja, gospodine Franković, žalite jer će kasniti 2, 3, 5 ili 10 minuta. Gospodine Franković, problem je riješen. Problem je riješen, nemojte se žaliti. Budite sretni. Još samo kratko, ima tema, nećemo mi radi svog djeteta. Radi svog djeteta od 6 mjeseci budite sretni i radi druge djece u gradu Dubrovniku. Ne možemo. Ja sam presretan. Ja sam prezadovoljan. Morate biti sretni. Dobro. Jeste li sretni? U pitanju je interes grada Dubrovnika. Ja bih... Nemojte politizirati. Budite znate sretni. Znate kad bih ja bio sretan? Kad bi gospodin Dujmović sada lijepo pogledao ovu kameru ovdje i rekao: zašto je prije 7 ili 8 dana, ne znam kad je to bilo, rekao da će pročistač biti gotov u srpnju, a znao je jer je sat vremena prije toga bila koordinacija, da je optimističan rok studeni. To je prvo. Biću brz, pokušati obuhvatiti sve što je rekao gospodin Dujmović. Rekao je da sad zaposlio nekih 7 ljudi u ACI-u. Svaka osoba u ovom gradu zna tko zapošljava ljude. To je uprava ACI DD, a ne Mato Franković, jer ja sam saborski zastupnik. To je druga stvar. Treće, gospodin Dujmović kaže nikad ništa nije Mato Franković napravio u ACI Marini Dubrovnik. Pa za razliku od vas, gospodine Dujmoviću, danas ACI Marina Dubrovnik ima završeno gradilište, ima veliku priču, sjajnu priču za Dubrovnik, za Dubrovačko-neretvansku županiju. Dakle, ima izvrsnu stvar, a to je
dupli bazen trave lifta, nešto što nema od Ulcinja do Šibenika, uporabna dozvola se očekuje u narednih 10 Zašto dana. Zašto vadite brodove, dakle, bez uporabne dozvole, gospodine Franković? Zato postoje fotografije. Nijedan brod u AC Marini Dubrovnik se nije izvadio bez uporabne dozvole. Sigurni, jedino Franković? Plovilo koje se izvadilo na prostoru travel lifta, koliko je meni poznato, obzirom da ne obnašam dužnost više direktora AC Marine Dubrovnik nego saborskog zastupnika, to želim jasno razjasniti, je plovilo lučke kapetanije Dubrovnik koje se moralo izvaditi zbog strašne pomorske tragedije. Dakle, gospodine, mi ćemo morati dalje, nećemo sve stići. Mislim, međutim, znate, kad vas netko, gospodin Dujmović nije rekao zašto je, je li rok srpan, jer je prije kako par dana rekao. Sam rekao da je, pa je li srpan rok? Malo prije sam rekao, u ugovoru postoji rok 1. srpnja. Ugovor, je li vama koordinacija rekla da je studeni? Gospodine Franković, ja sam rekao nekoliko puta da u ugovoru je jasan rok 1. srpnja. Za izvođača postoji penali. Što se mene tiče, njihov rok je 1. srpnja. Ako će gospoda iz Sueza, samo malo, ako će gospoda iz Sueza završiti 15. srpnja, 1.8., 1.9. platit će penale, pa će nas taj pročistač koštati znatno manje. Ali mi zamučenja više nemamo. To što gospodin Franković priziva velike kiše kako bi dobio koji politički bod, možda će plesat neki ples indijanski, ja ne znam. Mi moramo ići dalje. Ja sam presretan da je ova priča gotova. Od pročistača za vodu imamo i kanalizaciju, imamo razvoja golf, imamo svega. Mi to jednostavno nećemo sve stići. Meni bi bilo jako zanimljivo, vjerujem našim gledateljima, da odgovorite na jedno pitanje koje bi trebalo biti stvarno vrlo kratko. Dolazite iz stranaka čiji su gradonačelnici u Dubrovniku, pa možemo reći, ostavili jedan trag sa svojim i aktima koji su iznijeli, a i godinama koliko su bili gradonačelnici. Znači, iz HDZ-a gospođa Dubravka Šuica, iz HNS-a gospodin Andro Vlahušić. Sutra, ukoliko postanete gradonačelnici, što ćete napraviti drugačije nego što je vaš prethodnik ili prethodnica, evo, gospod Franković? Što mislite da gospođa Šuica nije dobro napravila? Jednu stvar mi samo izdvojite, da ćete vi sigurno napraviti drugačije. Dakle, prvo bih želio reći da ću ja biti prvi gradonačelnik koji dolazi iz sektora turizma. To odmah razgraničuje mene i gospođu Dubravku Šuicu. To je prva stvar. Druga stvar, priča oko garaže. Ja mislim da gospođa Dubravka Šuica nije dovoljno dobro iskomunicirala navedenu priču, jer je kasnije jasno da se to isto pokazalo kao jedna velika šarena laža Andra Vlahušića i da nema Damakovog mača nad gradom i da se gradu Dubrovniku ništa nije dogodilo vezano za garažu. Ja mislim da je gospođa Dubravka Šuica u svom mandatu napravila i par izvrsnih stvari, dovela je vodu i na Osojnik. Rekla sam jednu stvar koju ne biste napravili. Znači, drugačije bih komunicirao priču vezano za garažu Dubrovnik. Okay. Da. Hvala. Što se tiče gospodina Vlahušića, što ćete vi ako postanete gradonačelnik napraviti? Nešto što ja njemu i što sam s njim već pokušao komunicirati protekle dvije godine je svakako rješavanje ovoga azila na Žarkovici. Uh-huh. Dakle, kupi zemljište, premjesti ih i daj stručnome osoblju da vodi taj azil i završi s time priču. Dakle, to je nešto što je, evo, meni što pada na pamet i što sam s njime komunicirao u protekle dvije godine da se hitno riješi, ali evo, nije išlo. Napravili smo jednu anketu s građanima na jedno pitanje. Znači, jedna nam je tema. Što bi oni napravili prvo u gradu da postanu gradonačelnik ili gradonačelnica, ukoliko je bila ženska osoba u anketi? Pa evo, ukoliko postanete gradonačelnik, što će biti prvo što ćete napraviti? Promijeniti, napraviti, kako god, evo, shvatite pitanje. Pa ja ću, i već to govorim neko vrijeme, izvesti sve pročelnike i sve direktore komunalnih tvrtki pred građane. U svaku ulicu, svaki dio grada, da im građani daju zadatke. I to je nešto što ću raditi prva tri mjeseca, treba će dosta. I na otoke, i gornja sela, apsolutno obići svaki dio grada. A onda ću ih iza toga ja kontrolirati da li rade svoj posao. Jer građani koji biraju mene zapravo su šefovi njima. Dobro, shvatila sam. To je to. Gospod Franković. Jasno je, clean start. To je prva i osnovna stvar. Nakon preuzimanja odgovornosti za grad, utvrđivanje jasnih parametara kako grad stoji kao institucije, kako stoje tvrtke u vlasništvu grada Dubrovnika. Nakon toga odmah
rad. Ja zajedno sa mojim suradnicima svakodnevno obilazim sve kvartove i tako dalje. Znam koji su brojni problemi. Navedeno ću nastaviti u budućnosti. Neću biti gradonačelnik četiri zida da se zatvorim i stojim izolirani da mi pročelnici idu okolo, trčkaraju, a da ja ne znam što se događa. Ja sam prvi među jednakima, ali ja sam najodgovorniji. I zato ja kao odgovoran gradonačelnik idem na teren, razgovaram s ljudima, delegiram zadatke i rješavamo pitanja. To je jedno. Drugo, jedno proračun grada Dubrovnika moram usvojiti do 1.7. Mislim da je on važan dokument i na osnovu njega ćemo moći realizirati brojne projekte koje želimo realizirati. Sad... Mislim, proračun koji rušite već dva puta u dvije godine. Ok, idemo vidjeti što naši građani misle što treba napraviti prvo u gradu Dubrovniku da su oni na možda vašem sutra mjestu. Evo, dragi gledatelji, možemo pogledati. Prvo, trebalo bi riješiti saobraćaj. Gradski saobraćaj staviti bolji. Ulaz u grad i s jedne i s druge strane trebalo bi napraviti garaže. Prvo bih za čistoću kupio par novih kamiona, povećao bi momcima plaće i malo bolje bi organizirao cijelu strukturu čistoće grada i da se malo bolje ovaj naš grad čisti. Ja mislim da bi odmah krenuo da riješim situaciju koja je prometom, pogotovo u sezoni, i pokušao bi rasteretiti što više to, da znači bare nama građanima bude što lakše se kreta po gradu. Da napravila bi šetnicu po Nuncijati. Eto, to bi prvo napravila. Da se malo radniku plaće povećaju. To bi najprvo. Ja bi najprvo osposobio vodu da imamo. Promet malo. I da ima posla, evo. Stanove koji grad ima dao bi mladim obiteljima, pogotovo onima sa više djece, samohranim majkama. Dakle, vratio bi život u grad. Evo, dragi gledatelji, vraćamo se nakon ankete. Mogli ste čuti, vidjeti kako u načelu ljudi iz Dubrovnika najviše akcenta su dali na prometovanje gradom. Evo, možda na kratak vaš komentar upravo na ovo što ste čuli. Dakle, to je nekakvo krucijalno pitanje, upravo prohodnost grada, plaće, obogat je grad, ljudima je malo, bogato je, sve je skupo. Krucijalni problemi onih ljudi koji stvarno tu svaki dan žive. Pa jasno je da je promet pitanje broj jedan i zato sam ja zapravo u svom programu i često komunicirao u kampanji rješavanje tog prometa, odnosno preuzimanje prijevoza kruzer gosta od strane Libertas. To smo rekli, Libertas, u načelu smo to rekli. Evo, tu smatram da bismo riješili veliki problem gužvi. Pa jasno je što naše sugrađane muče. Dakle, pitanje čiste vode do svake kuće, i to smo čuli. Pitanje prometa, pitanje kanalizacije ili pitanje stanovanja. Naravno da im trebaju veće plaće jer stanovanje je preskupo, a mi u našem programu nudimo poseban novi dubrovački model POS stanova. Dakle, 130 stanova u 4 godine, cijena najma 1500 kuna, nakon toga mogućnost kupnje od strane vlasnika koji će ih koristiti. Vjerujem da ćemo u budućnosti moći olakšati ljudima život i na taj način evo imati i grad mladih. Kako ćemo riješiti problem sa Grabovicom? Znači, otpad, gospodarenje otpadom, evo, molit ću vas stvarno u jednu rečenicu. Znam da ne možete sažeti, nije to bezlazan problem, ali se stvarno nameće godinama i došlo je do kraja. Ja. Dakle, Grabovica se treba uskoro svakako zatvoriti, obzirom da je već dosegla svoj maksimum koliko može primiti. Ona je i problem grada Dubrovnika, međutim, prvenstveno je županija ta koja treba riješiti županijsko odlagalište otpada kako bi svi drugi gradovi i općine u našoj županiji normalno funkcionirale. Jer mi zapravo ne trebamo imati svoje odlagalište otpada, nego ga treba riješiti županija. Županija se s time muči već 8 godina. Bilo je tu problema raznoraznih i od strane ministara. Međutim, županija tu nije daleko odmakla, nažalost. Ja se ne slažem sa trenutnom lokacijom Lučino razdolje, upravo zbog ugroze Malostonskog zaljeva. Apsolutno sam kao magistar struke znanosti o okolišu protiv ovoga odlagališta, ove lokacije, jer će ona potencijalno u velikom postotku
ugroziti Malostonski zaljev. Jako puno ljudi živi od školjkarstva u Malostonskom zaljevu. Na kraju krajeva svi smo vezani za taj Malostonski zaljev i to bi bila velika šteta. Treba naći druga, nova, kvalitetnija rješenja. Prošlo je 10 godina od kako se promišljalo ovo rješenje na kojemu županija i dan danas radi. To rješenje treba ostaviti sa strane i pozabaviti se nekim drugim rješenjem. Dakle, vrlo jasno. Grabovica je gotova, ona je ulazi u krajnju priču, početak sanacije i tu više grad Dubrovnik neće za par mjeseci moći odlagati svoj otpad. Naš otpad će ići u neka udaljenija mjesta i na takav način ćemo se krpiti sigurno idućih godinu, dvije dana do izgradnje centra za gospodarenje otpadom kojeg treba provesti Dubrovačko-neretvanska županija. Slažem se sa tim. Međutim, grad Dubrovnik mora biti itekako zainteresiran i onaj koji će gurati tu priču, jer bez obzira na Dubrovačko-neretvansku županiju, grad Dubrovnik je pokretač razvoja, najjača financijska institucija na području Dubrovačko-neretvanske županije i ne možemo biti nezainteresirani za to. Što se tiče lokacije, ja nisam stručan za definirane lokacije, ali vjerujem da studija utjecaja na okoliš može jasno reći hoće li ili neće područje Lučinog Razdolja utjecati na kvalitetu života i je li se tamo može i izraditi takav centar za gospodarenje otpadom. Želio bih samo podsjetiti, centar za gospodarenje otpadom nije jedna rupa u kojoj ćemo mi taložiti smeće, već je to mjesto gdje će se otpad i reciklirati i tako dalje i tako dalje. Dakle, to nije klasična rupa kao što je Grabovica, pa da mi tamo sad slažemo idućih 50 ili 70 godina smeće. Svakako Grabovicu nužno, podhitno zatvoriti i završiti priču sa Grabovicom. Možemo se složiti da je ovo već kraj vaše kampanje. Sutra, kako smo na početku razgovora rekli, je predizborna šutnja. Kad sažmete ili napravite retrogradni presjek svega što ste izrekli tijekom ovih pa skoro mjesec dana, evo, gospodin Franković, što zamjerate najviše u kampanji gospodinu Dujmoviću? Ono, ne osobno gospodinu Dujmoviću, ali Hrvatskoj narodnoj stranci, stalno spominjanje mene, moje obitelji. Dakle, ne bi trebala kampanja nikoga biti Mato Franković ovo, Mato Franković ono. Posebno jučer, vrlo ružan dan za mene i moju obitelj. Moga oca su nazvali jučer milicajcem, pa su mi kopali opet po kostima djedova, puštajući preko ovih pojedinih portala vrlo ružne stvari. Moja obitelj to jako teško podnosi i moram reći da mi je to bio jučer od jedan od najružnijih dana u cijeloj kampanji. Još jednom sam zamolio putem Facebook profila, jer znam da gospodin Dujmović može utjecati na ovu svoju ekipu, da se ostavimo obitelji tuđih, moramo u ovome gradu, ja i on smo se oko toga već jednom put i više puta složili, živjeti dalje, susrecati se i dalje. Kampanja završava, nedjelja će proći, pobjedit će najbolji, ali u ponedjeljak treba znati pružiti ruku i krenuti dalje. Zato poštujem iznimno svaku obitelj i jučer mi je bio uistinu jedan težak obiteljski dan, evo tako ga mogu nazvati. Gospodine Dujmović, što vi zamjerate tijekom ove kampanje najviše gospodinu Frankoviću? Da, nisam siguran na što se referira gospodin Franković, niti ulazim u komentare na Facebooku. Na samom početku bavljenja politikom pratio sam to i strašno me smetalo. Međutim, nitko ne može kontrolirati milion ljudi koji pišu na Facebooku, koji pišu lažnih profila. Nema što o meni se nije pisalo. Nema što. I onda me pitaju jesi li čitao komentar. Ma nisam. Ne čitam. Ne čitam jer mi to smeta. Što zamjeram gospodinu Frankoviću? Mislim, žao mi je ako negdje nešto izašlo, sigurno nije izašlo sa nikakvom mojom uputom. Ljudi danas pišu što hoće. Ovo je slobodarski grad. Ljudi imaju svoju volju. Pišu što ih je volja. I o meni i o gospodinu Frankoviću. I tako misle o nama. Žao mi je ako se bilo komu nešto loše dogodilo. Bilo svega u kampanji, ja to ne uzimam ništa kao zlo. Dakle, o meni
je svašta izlazilo, svašta se iznosilo, brojala se krvna zrnca, na ovaj ili na onaj način, malo zavijeno, malo ovako, pa kao nismo mi to mislili, nego smo mislili nešto drugo, ali to je kampanja. To je kampanja. I sve što su radili u kampanji, ja im opraštam i sutra ću pit s njima kavu. Spominjete Facebook, pa evo, mi smo se potrudili napraviti jednu analitiku, da je tako nazovemo, koliko ste se, što vi, što vaša stranka u ime vas, prijatelji, bilo tko je bio angažiran na vašim Facebook profilima i na Instagramu, koliko ste bili prisutni, što ste objavljivali, pa evo, vjerujem da će i našim gledateljima biti jako zanimljivo pogledati sažete obe dvije priče sa Facebook profila. Preko društvenih mreža vodila se nešto drukčija kampanja za dubrovačkog gradonačelnika. Ležerniji pristup za virtualni prostor, ali opet dobro upakirane poruke. Frankovićevu stranicu prati 2689, a Dujmovićevu 736 ljudi. I gle čuda, jedan drugome nisu prijatelji. Podjednako su aktivni na Facebooku, kao i što su podjednako neaktivni na Instagramu. Tek nekoliko objava i zanemariv broj pratitelja. HDZ-ov Mato Franković bio je malo aktivniji u dijeljenju videa. Nije se libio pokazati svoje pjevačke i sviračke sklonosti. One su mu ujedno donijele i najviše lajkova. Valentin je pak češće išao live. Odabrao je žeru i hit Crvene jabuke za tematsku pjesmu, a ujedno u njoj potražio inspiraciju za slogan. Zanimljivo, upravo tu pjesmu objavio je na svom statusu na dan prvog kruga izbora. Svako toliko izletio bi video s podrškama aktualnih ministara i premijera za Frankovića, kojemu je podršku uputio i glumac Goran Višnjić. Na su izbori na kojima trebate odlučiti ko će voditi vaš grad u naredne 4 godine. Dujmovića je između ostalih podržala Anka Mrak-Taritaš, kandidatkinja za zagrebačku gradonačelnicu. Da vas sve zajedno pozovem da 4. lipnja izađete na izbore i birate Valentina Dujmovića za novog gradonačelnika grada Dubrovnika. Dujmović je dijelio fotografije s rukometnih i stolno-teniskih utakmica u sportskoj dvorani. Franković pak s jugovih utakmica na Gruškom bazenu. Vidjeli smo fotografije Matove djece, roditelja, pa čak i djeda. Zanimljivo, niti Mato, niti Valentin nisu objavili fotografije svojih supruga. I mogli bi tako u nedogled, no sve je ovo virtualni svijet, a koliko se on sviđa onima u stvarnosti, vidjet ćemo u nedjelju kada će svoj konačni lajk dati građani Dubrovnika. I nakon ove, možemo se složiti, jako zanimljive priče, vraćamo se ponovno u naš studio s našim gostima, sutra budućim gradonačelnicima. Ono što je sasvim sigurno, jedan od vas će to biti. Oboje ne možete. Koju bi na kraju ove cijele kampanje poruku uputili svojim biračima, ali čak i prije onima koji su ostali još uvijek neodlučni? Kamera je ova, slobodno, evo, gospodine Franković, nekako je uvijek Dujmović, gospodin Dujmović kraj mene, pa mi ide prvi, evo vi počnite prvi. Evo, poštovane gospođe i gospari, pozivam vas da ovu nedjelju izađete na izbore. Da vi odlučite tko će biti taj koji će biti budući gradonačelnik grada Dubrovnika. Svih građana grada Dubrovnika. Pozivam vas da iziđete u što većem broju, kako bi snaga tog gradonačelnika bila što veća i što snažnija kao vaša potpora. Ja vam se preporučam sa svojim programom za grad po mjeri građana. Hvala vam lijepa, izađite u nedjelju na izbore. Hvala gospodine Franković. Evo, vama je riječ data, gospodine Dujmović. Hvala. Poštovani sugrađani, ja vas pozivam svakako da u nedjelju izađete na izbore. U nedjelju su kutije u 7 ujutro prazne, unutra nema niti jednog listića, niti ja, niti gospodin Franković nemamo niti jedan glas. Izađite na izbore, izaberite boljeg, sposobnijeg, kvalitetnijeg gradonačelnika koji će razumjeti sve vaše probleme i riješiti sve vaše probleme. Dubrovnik je apsolutno samo i isključivo samo u vašim rukama. Izađite na izbore. Evo, hvala vam lijepa.
Nadam se da vam je bilo ugodno, da ste imate sad kad sutra odmorit, nekako prespavati sve ovo i u nedjelju naravno svi treba izaći na izbore. A oni koji neće sigurno izaći na izbore su oni najmlađi, jeli? Nemaju mogućnost glasovanja. Tako ćemo za kraj da ostavimo se u nekom dobrom duhu, bez nekakvih tenzija, poslušati što o vama misle oni najmlađi iz dječjeg vrtića Radost. Pa vam se u tom dobrom tonu i zahvaljujem na gostovanju i puno sreće obojici u nedjelju. Hvala vama. Dragi gledatelji, to je bilo sve. Naravno, u nedjelju olovku u ruke, ako ona tamo ne bude radila, zaokružite prema vlastitoj savjesti i hvala vam na pozornosti. Do sljedeće prigode, doviđenja. Što su to izbori, kako se glasa, tko je gradonačelnik, što on radi, što radi župan, sve su to pitanja na koje smo odgovore potražili u dječjem vrtiću Radost. Njihovi odgovori su bili zaista fenomenalni. Puno smo toga, kao i uvijek, naučili od ovih malih glavica. Što su izbori? Što je glasanje? To je gdje se jedan čovjek bira da što će. Jesi ti bila na glasovanju? Da, sa tatom i nonom. A smiju li djeca glasati? Ne. Što je gradonačelnik? Gradonačelnik je kad neko želi biti gradonačelnik za grad. Gradonačelnik je onaj koji vodi naš grad i o njemu se brine da sve bude u redu. Što radi gradonačelnik? Pozove ljude da dođe da sluša što oni kažu da oni to naprave za njega. Može li gradonačelnik biti muško ili žensko? Može biti i muško i žensko. Da. Aha, ja znam samo pola gradonačelnice imena, ali na kraju. E, kako se zove? Gitarović. Zaboravila sam početak. Ja znam kako se zove jedna, ali sam zaboravila. Moj djed uvijek gleda vijesti. A je li bolje da je muški ili ženska gradonačelnik? Ja volim da je ženska. I ja volim da je ženska. Meni je bolje da je muško. I meni. A zašto? Je muško. Pa... Ne znam. A znate li vi tko je Mato Franković? Ne. A znate li možda tko je Valentin Dujmović? Ne. A jeste li vi ikad čuli za gradsko vijeće? Ne. Ne. A što mislite, što bi to moglo biti? Pa, cvijeće. Cvijeće? Pa, u pravu si, to bi trebalo biti gradsko cvijeće. Koliko tamo ljudi ima? Ili tamo uopće stoje ljudi? Da, nose cvijeće. Bilo što. Bilo što. A je li to ono u starom gradu ili je u Lapad ovdje blizu vode? U starom gradu. A bi li vi voljeli sjedati u gradskom vijeću? Da. Da. I što bi tamo radili? Nosili cvijeće. I osim cvijeća? Pjevali pjesmicu. Super. A bili tamo stali cijeli dan ili samo ponekad? Samo ponekad. Bili subotom i nedjeljom? Da. Da. Ako imaš slobodan dan. A je li se veliki tamo igraju ili nešto drugo rade? Oni sjede i gledaju u mobitel, ako ih neko zove. Pa se smije tamo imat mobitel? Ne. Kako to da oni imaju mobitel? Na primjer, kada ih neko treba zvati, lako kasne da znaju nazvati.